Lijepan pozdrav poštovani gledatelji iz gradske sportske dvorane Dalibor Perković, Dali u Livnu, gdje će danas u okviru 17. kola prve federalne rukometne lige snage odmjeriti ekipe RK Hrvatska domaćina iz Livna i HRK Čapljine. Za ekipu gostiju iz Čapljine nastupit će Josip Šego, Kristijan Krapović, Smiljan Kolovrat, Martin Butigan, Tarik Serdar, Luka Raguž, Mladenko Džeba, Kristijan Raguž, Ivan Perić, Goran Lasta, Zdravko Pažin, Bruno Dragičević, Marko Ćubela, Boris Ćosić i Stjepan Ljubić, dok je trener Čapljine Dragan Suton. Jako Vrdoljak, Antonio Gelo, Ivan Vrdoljak, Marko Čamber, Nikola Sučić, Ivan Marijan, Ivan Sučić, Ivan Tomić, Vladimir Marijan, Stipe Križan, Ilija Križan, Stipe Gelo, Matija Matić, Mateo Tomić i Petar Perić su današnji izabranici Vladimira Jelčića. Ovu utakmicu sudit će Krunoslav Zlopaša i Ivica Junkić, dok je delegat i službena osoba na ovoj utakmici Goran Bencun. Počinje utakmica za nekoliko trenutaka u Livnu. Snage odmjeraju danas prvoplasirana ekipa Čapljine i sedmoplasirana ekipa RK Hrvatske iz Livna. Prvim sučevim zviždukom počeo je susret u Livnu. Livnjaci imaju prvi napad. Vrdoljak je tu na poziciji srednjeg vanjskog kod Livnjaka. Čamber je lijevo. Također još jedan Vrdoljak, ali Ivan je na desnom vanjskom. Kružnog napadača igra Nikola Sučić. Gledamo jednu unaprijed dogovorenu akciju. Čamber je zabio, vodi Livno, vodi Hrvatska 1-0. Čapljina ide u lagani brzi centar, 1-1 je pokušaj. Nije prošlo ovog puta, nisu se suci oglasili. Radi Čapljina jednu promjenu obrana napad. Riječ je o promjeni na poziciji kružnog napadača. Ćubela s brojem 88 je izašao, dok je Luka Raguž u napadu na kružnom napadaču koji se upravo izvlači vani. Nešto spori napad Čapljine, ubrzavaju, lopta je do krila i gol je. Gol je 1-1 s brojem 7, pogodio je Smiljan Kolovrat. Ista je postavka u napadu Livnjaka. Čamber je uzeo loptu na srednjeg vanjskog, ide Čamber 1-1, prekršaje 9 metara za ekipu iz Livna. Čapljina je u 6-0 zoni s nešto dubljim izlascima na 8-9 metara. Vrdoljak u klinču, Vrdoljak vraćeno još jedan put na 9 metara. Vrdoljak, Čamber ide 1-1, prošlo je do kriva, no nije bilo prostora za dalje. Vrdoljak je ponovo s loptom, Vrdoljak, obrana. Obranio je vratar s brojem 16, Kristijan Raguž, brza polu kontra Čapljine. Obranili su se Livnjaci, obranili su ovaj prvi nalet iz polu kontre. Biće prilika da Bartolović organizira ovaj napad. Pažin, Butigan i Bartolović su u bekovskoj liniji ekipe iz Čapljine. Bartolović dolazi u dotrčavanju. Ovo je prekršaj. Prekršaj, hoće li biti žuto kartona? Da, žuti karton za igrača s brojem 3, Nikolu Sučića. Izvedeno s 9 metara, igra se novi napad. I vidimo tu jedan skok šut i prvu obranu Gele. Gelo je obranio jednu loptu, uzvratio svom kolegi u suprotnoj ekipi. Čamber je povukao, sve je čisto ovdje, nema prekršaja, kažu suci. Imaće priliku Livnjaci organizirati novi napad. Čamber i dva Vrdoljaka su u vanjskoj liniji rukometnog kluba Hrvatska iz Livna.
Doljak duboko igraju obranu na Čambera. Prekršaj ovdje, bit će tu još jedan karton s brojem 33. Karton je dobio i Zdravko Pažin. Čamber, Vrdoljak. Vrdoljak još jedan put, još jedna obrana. Aut je. Aut je za ekipu Hrvatske. Može li se to brzo izvesti? Već su igrači Čapljine bili krenuli u kontru ili polukontru. Da vidimo Čambera. Nema igranja nogom. Vrdoljak, Vrdoljak ponovno. Ponovno obrana Kristijana Raguža. Treću loptu troši Vrdoljak. I gol je. Gol je polukontra Čapljine. Luka Raguž, lijepo su to odigrali igrači Čapljine na Raguža, koji se izvukao, ostao sam na liniji od 6 metara. Gelo je bio ovdje nemoćan. Nekoliko podataka potrebnih za spomenuti u okviru ovog 17. kola. Ponavljam, Čapljina je prvo plasirana ekipa koja je već osigurala doigravanje za Premier ligu Bosne i Hercegovine. Dok je kod Livna danas izmijenjen sastav za razliku od prvog dijela ove sezone, od prve polusezone. Bilo je tu dosta igrača sa strane. U rukometnom klubu Hrvatska su se odlučili da se momčad definitivno pomlađuje, da se oslanjaju na vlastiti kadar, tako da je primarni cilj Livnjaka ostanak u ovom rangu natjecanja, s čim vjerujem ne bi trebalo biti problema. Gledamo još jedan napad Livna, 2-1 vodi ekipa iz Čapljine. Vrdoljak za Čambera, duboko igraju tu obranu. Prošao je jedan na jedan. Prošao je jedan na jedan Ivan Vrdoljak, 2-2, no još jedan brzi centar Čapljine i gol je. Gol je vrlo brzo. Čapljina igra ovu tranziciju, vrlo brzo izvode taj brzi centar i zabijaju, ajmo to nazvati, lakim golovima, makar u rukometu koji se danas igra ne postoje laki golovi. Bez značajnih promjena nakon nešto više od 6 minuta igre. 3-2 vodi Čapljina, Livnjaci. U organizaciji još jednog napada, lopta je na desnoj strani za Vrdoljaka. Uspjela je ekipa Čapljine izbaciti ovu loptu, aut je za Livno, već je lopta vraćena u sredinu do Čambera. Vrdoljak, Vrdoljak može, Vrdoljak probao, Vrdoljak obranio, Raguž još jednom pokušaj polukontre Čapljine. Hoće li stati? Da, da, stao je Bartolović, bilo je tu i nekog prekršaja, zaustavili su suci vrijeme i izvešće se ovo. Bartolović. Kolovrat. Bartolović je ponovno s loptom. Čapljina lijepa, uigrana akcija, no promašili su. Evo jedna šansa za Livnjake da vrate stvari na mjesto, da vrate stvari na nulu. Ima još dosta igre do kraja. Čapljina je ekipa koja je već osigurala doigravanje, pa možda motiv može malo pasti, no vjerujem da ćemo danas svi skupa gledati dobar, dobar rukomet. Oko zone idu igrači Livna, prekršaj. Čamber je s loptom, Vrdoljak, Čamber, Čamber ide jedan na jedan. Je li još jedan put 9 metara i jeste. Ponovno Čamber, ruke sudaca su u zraku, mora se netko odlučiti. Vrdoljak je probao i tko zna koja već potrošena lopta Vrdoljaka. Ide Čapljina u brzi kontranapad i 4-2 vodi ekipa iz Čapljine. Bitno je spomenuti da su jednu tvrdu utakmicu, prvu u ovoj u prvom dijelu polusezone, odigrali ekipe Čapljine i Hrvatske u Čapljini, kada je Čapljina slavila tjesnim rezultatom 26-25.
Promjena je Vrdoljak, onaj kojeg sam malo prije spominjao, potrošio je zaista previše lopti u prvom dijelu utakmice. Vidjeli smo tu Čambera koji se lijepo digao s 9 metara, postigao pogodak za 4-3. S brojem 15 je umjesto Vrdoljaka. Novi napad Čapljine. Još jedan pogodak Čapljine. 5-3 vode gosti u Livnu. Ivan Tomić je s brojem 15 malo prije ušao u igru na srednjeg vanjskog, pokušat će organizirati napad. Tomić, ispala mu je lopta. Vrdoljak, gol je 5-4. I žuti karton za igrača Čapljine s brojem 88, Marka Čubelu. U okviru ovog 17. kola još su utakmice odigrali Respekt iz Sarajeva i Velež iz Mostara. Ekipa iz Sarajeva slavila je rezultatom 31-26, 5 razlike, a nešto tješnju utakmicu odigrali su Sloga iz Gornjeg Vakufa Uskoplja protiv Međugorja. Domaćini su slavili rezultatom 23-22. Postigla je Čapljina u međuvremenu još jedan pogodak. Novi napad za ekipu iz Livna. Vrdoljak, Čamber i Tomić su u vanjskoj liniji. Tomić je pokušao, dva igrača su ga tu zaustavila. Čamber. Tomić hoće li pokušati 1-1? Hoće. Završilo je ovo samo u bloku i kontra je. Hoćemo li vidjeti još jedan pogodak? Da. Da, Smiljan Kolovrat drugim svojim pogotkom danas podiže ovu prednost na 3 razlike za goste iz Čapljine. Čamber, Vrdoljak i Tomić su i dalje u vanjskoj liniji ekipe iz Livna. Tomić ostavljeno za Čambera, Vrdoljak se diže, Vrdoljak gol je. Gol je 7-5, 12. minuta ovog susreta se igra. Sve u svemu gledamo, s jedne strane nešto spori rukomet kad je u pitanju ekipa iz Livna, dok ekipa Čapljine stalno ide u brzu tranziciju, stalno ide u taj reposjed i korištenje što više prilika za što manje vremena. Bartolović, Butigan i Pažin su i dalje. Vanjska linija ekipe iz Čapljine. Kombiniraju još uvijek. Bio je ovo jedan promašaj. Evo prilika Livnjacima da se vrate na samo minus jedan. Tomić, hrabro Tomić, no obranio je ovu loptu Kristijan Raguš koji već kupi, mislim, četvrtu obranu. Bartolović, Butigan za 8-5. Ponovno prednost ide na 3 razlike. Povukao je trener Livnjaka, proslavljeni Vladimir Jelčić, Tomića iz igre, vraća se Vrdoljak. Može li ova druga Vrdoljakova epizoda, nakon što je odmorio nekoliko minuta na klupi, donijeti nešto više Livnu? Činjenica je da Livnu, ukoliko misli ostvariti rezultat na ovoj utakmici, treba Vrdoljak koji je najbolji strijelac lige. Čamber se tu lijepo zabio između dva igrača i prvi sedmerac na ovoj utakmici pripašće Vrdoljaku. Evo prilike za Vrdoljaka da zabije jedan pogodak, da otvori
nadam se, seriju. Vrdolja gol je. Gol je minus dva za Livnjake. Čapljina ide u novi napad. Nikola Bartolović, igrač s brojem 5, organizator, playmaker, srednji vanjski Čapljine. Nedavno je za Čapljinski portal dao intervju u kojemu je istaknuo da ekipu Čapljine čine domaći momci, što daje posebnu dimenziju, poseban obol samom klubu, ali i poseban značaj rezultatu koji su momci iz Čapljine u tijeku ove sezone postigli. Rekao je i da je tajna uspjeha u tome da je ekipa Čapljine jedna prava obitelj, kako na terenu, tako i van njega. Upravo je Bartolović s loptom, jedno lijepo ostavljanje za Pažina koji je to iskoristio. Digao se s nekih 10 metara, bio je gelo nemoćan. S brojem 4 na lijevom krilu još jedan Sučić Ivan, a tamo na desnoj strani igra Matija Matić. Dva mlada momka koji su dobili priliku. Evo, lopta je prošla, je na crtu, nije ušlo. Nije ušao, nažalost, ovaj pokušaj Nikole Sučića. No, sve to je lijepo. U kontranapadu iskoristio Kristijan Akrapović i podigao prvi put na ovoj utakmici prednost Čapljine na plus 4. 16. minuta u tijeku je u sportskoj dvorani. Dalibor Perković dali 10-6, vodi ekipa iz Čapljine. Dva Vrdoljaka i Čamber u vanjskoj liniji. Čamber, izašli su duboko igrači Čapljine i još, je li ovo, što su suci pokazali ovdje, je li ovo 7 metara? Zlopaša i Jukić. Da, pokazali su na 7 metara Zlopaša i Jukić, s tim da je žuti karton dobio Smiljan Kolovrat. Još jedan sedmerac za Jakova Vrdoljaka. Još jedan pogodak, sedmi pogodak Livnjaka na ovoj utakmici, drugi Jakova Vrdoljaka. Momci Vladimira Jelčića, proslavljenog hrvatskog olimpijca iz Atlante 96. godine, igraju 6-0 obranu s povremenim izlascima u blagi 5-1, kao što upravo sada vidimo Vrdoljaka koji pokušava izaći. Sada je Livno prešlo u 3-3 obranu. Lopta je do krila kod Čapljine, obrana Gele, hoće li u aut, nije uspio Sučić ovo stići, bit će aut za Čapljinu. S tim da je drugi Gelo na vratima, Stipe Gelo trenutno brani prvu etapu, prvih 15 minuta utakmice branio je Antonio Gelo. Bez većih promjena u obje ekipe, lopta je za Kolovrata, lijepo je ovo prošlo do krila, još je jedna čista situacija. Veliki kut imao je Kristijan Akrapović koji je prednost Čapljine vratio na plus 4. Još novih imena u ekipi Livnjaka s brojem 9. Stipe Križan je sada na lijevom krilu, dok je na crti Ivan Marijan s brojem 17. Na desnom krilu, ponavljam, igra Matija Matić. Ulazak imali prekršaja ovdje, hoće li suci vratiti, neće, sve je čisto. Još jedan pokušaj kontre Čapljine, hoće li proći, čisto su uzeli loptu Livnjaci, bravo za Čambera. Jedna malo riskantnija lopta, Vrdoljak obranio je ovo Kristijan Raguž. Šesta obrana Raguža već na ovoj utakmici. Uveli su Livnjaci nešto lošim, budimo realni, udarcima Kristijana Raguža u dobru seriju. Znamo svi koji rukomet volimo, koji rukomet pratimo, koliko je za vratara bitno kada obrani prvih nekoliko lopti. Koliko samo samopouzdanje znači, a koliko i sam takav vratar pomaže ekipi. Još jedna kombinacija Čapljine.
I od bloka je ovo ušlo. Zdravko Pažin postiže još jedan pogodak. Sjeo je na klupu i Čamber. Vladimir Marijan s brojem 14 je ušao u igru. Ispričavam se za malo prije. S brojem 9 u igru je ušao Stipe Križan na lijevo krilo. Pokušaj Vrdoljaka. Vrdoljak danas zabija samo s linije od 7 metara. Neće Vrdoljaka šut iz igre. I sada je Kolovrat uzeo jednu loptu. Što ovdje vidimo, 2 minute su za koga? S brojem 9 Stipe Križan, bilo je povlačenje jedno s leđa. S igrače manje igraće Livno. Prilika je ovo za Čapljinu da se dignu na plus 6. Lopta je do krila i još jedan pogodak, plus 6. Napravili su igrači Čapljine klasično prebrojavanje. 13-7 u 20. minuti ove utakmice vodi ekipa Čapljine. Vidim trenera Vladimira Jelčića da se sprema s timeoutom, kada će baciti ovu karticu sa slovom T na zapisnički stol. Vjerujem nekad uskoro. Vrdoljak je s loptom. Pokušaj na crtu, igranje nogom. Je bilo Bartolović, mislim, igrao nogom. Vrdoljak ispod ruke, jako lijep pogodak Vrdoljaka, kojega ja ovako pomalo sam možda i prozvao za ovaj šut iz igre. Odgovorio mi je lijepo sada Jakov Vrdoljak jednim lijepim udarcem ispod ruku. Nemoćan je bio na ovu loptu Raguž. Izuzev promjene, dva pivotmena, ekipa Čapljine ne mijenja ništa. Dva pivota se mijenjaju, obrana, napad. I još jedan pogodak Kristijana Akrapovića. Akrapovićev pogodak broj 3. Lijepo je Bartolović postavio pivotmena između 1 i 2 i ponovno još jedno prebrojavanje. Višak se napravi ovamo na desnoj strani. Još jedan lagani pogodak za vraćanje prednosti Čapljine na plus 6. Vrdoljak je s loptom, ide Vrdoljak 1 na 1, može li do kraja? Biće prekršaj za 9 metara, bila je i obrana iz prostora. No bili su i koraci Jakova Vrdoljaka. Još jedan pokušaj šuta ispod od bloka je to samo završilo u rukama Kristijana Raguža. Bartolović je dao još jednu kontru, 1 na 1. I evo prvi put danas plus 7, netko je tamo pao od Livnjaka. Ivica Vrdoljak i još jedno isključenje za Livnjake. Taman što se vratio malo prije isključeni igrač, Livnjaci su ostali bez još jednog. Bez pivota igra ekipa Livna ovaj napad. Vrdoljak je prošao na krilo. Hoćemo li očekivati jedan njegov malo širi ulazak na beka? Mladi momci i koraci. Koraci su bili. I evo još jedne kontre Čapljine i pogodak. Pogodak Martina Butigana iz tko zna već kojeg kontra napada Čapljine. I evo timeouta. Evo timeouta trenera RK Hrvatske Livna Vladimira Jelčića. Koliko ja sa svoje pozicije vidim i čujem trenera Jelčića, pokušat će smiriti
igrače da prestanu srljati, da prestanu trošiti ove lopte u napadu kojih je zaista Livno u ovoj utakmici potrošilo i previše. U ovom završnom dijelu prvog poluvremena i dok je time out koristim priliku sve one koji ne znaju upoznati s činjenicom da je trener Livna, trener RK Hrvatske Vladimir Jelčić, čovjek rođen u Čapljini 1968. godine, zlatni hrvatski olimpijac s olimpijskih igara u Atlanti i zlatni naravno s mediteranskih igara 93. u Francuskoj. Naravno u toj generaciji Jelčić je igrao s mnogim proslavljenim hrvatskim rukometašima poput Patrika Čavara, Slavka Goluže, Božidara Jovića, Kljajića, Lozerta Matoševića, Alvara Načinovića, oca Verona Načinovića, današnjeg reprezentativca Hrvatske, pokojnog Istoka Puca i tako dalje i tako dalje. Vratit ćemo se na Jelčića nešto kasnije da ispratimo ovaj pokušaj kontranapada. Pokušali su igrači Čapljine baciti još jednu loptu za Akrapovića koji nije uspio doći do ove lopte. I izlazi Akrapović sada u duboki 5-1 zapravo u flastera na Jakova Vrdoljaka. Najbolja slika Livna trenutno je ova postava koja trenutno igra na terenu još 30 sekundi s petoricom dok se ne vrati isključeni igrač. Sve su to momci izuzev Jakova Vrdoljaka od kojih nitko nema više od 18 godina. Pritom mislim na Čambera s 18, ovi ostali su svi mlađi. Livno je kao tako najmlađa ekipa u ovom rangu natjecanja u federalnoj ligi. Prekršaj Martina Butigana, pasivan je napad, digli su suci ruke, može li se ovdje proći 1-1, vidimo li koliko će još dodavanja imati Livnjaci, mora Vrdoljak ići u realizaciju i da, pogodio je Jakov Vrdoljak, zabio je četvrti put danas Vrdoljak. ...16-9 rezultat je koji piše na semaforu. Ekipa Čapljine ne mijenja, ne odmara ove koji su krenuli od prve minute. Nešto oštri prekršaj Ivana Tomića. Još jedan ulazak s desne strane, ovako daleko od zone su odigrali dva križanja igrači Čapljine, što je rezultiralo još jednim pogotkom Zdravka Pažina. Prekršaj u napadu u međuvremenu napravili su igrači Hrvatske iz Livna, zaustavljeno je vrijeme. I da, još jedno isključenje s brojem 7. Marko Čamber, prvo njegovo isključenje danas, treći igrač Livna na prisilne 2 minute odmora. Prilika je ovo za Čapljinu da još podigne i onako već veliku prednost. I vidimo jednu promjenu u ekipi Čapljine. Jedan jako lijepi pogodak Kristijana Akrapovića, kako bi to rukometnim žargonom rekli, frknuje ovu loptu oko gele. Plus 9, najveća prednost Čapljine do sada, još jedan napad Livnjaka s igračem manje. Ne pribjegava Jelčić vađenju vratara iz igre. I lijepo je sada tu prošao. I još dvije minute. Još jedno isključenje. Prvo za Marku Čubelu, prvo za ekipu iz Čapljine. A u jedan malo oštri prekršaj ušao je Čubela, rukama je odgurno igrača kojega nije mogao zaustaviti. No, bit će samo 9 metara, no sada su snage na terenu još minutu i 7 sekundi jednake, s petoricom u igri igraju i jedna i druga ekipa.
Je li ovo prilika Livnjacima da pokušaju se barem malo vratiti u utakmicu? I gol je pogodak broj 5 Jakova Vrdoljaka. Spominjao sam u prošlom napadu Čapljine da su Čapljinci napravili jednu promjenu. Goran Lasta ušao je u igru umjesto Zdravka Pažina, koji je dao svoj itekako velik doprinos, nekoliko pogodaka u prvom poluvremenu. Bartolović je s loptom. Još jedan prekršaj na Bartoloviću. Ovako na prvi pogled fizički superiornije, puno djeluje ekipa Čapljine. Nije se jednostavno ovim mladim momcima nositi s igračima koji su vidljivo dosta teži. Bartolović je tu postigao još jedan pogodak. Ponovno vraća prednost Čapljine na 9 razlike. Rezultat je 19-10. Zaista dosta pogodaka. Vidjeli smo, evo, pred sami kraj prvog poluvremena, je u cijelom prvom poluvremenu već je 29 postignutih pogodaka za 27 minuta. Ire, jedan šut iz koraka i korner je. Korner je, nije stigao ovu loptu Raguž. Ispao je Lasta sad iz obrane. Može li se proći 1 na 1? Može. Nema prekršaja ovdje na Stipi Križanu. Još jedan napad Čapljine koja je upravo i kompletna. Vraća se pivot s brojem 11. Luka Raguž. Hoće li Čapljina do kraja poluvremena svoju prednost dignuti na 10 razlike? Vidjet ćemo uskoro. Prošao je ovdje do kraja, no naravno pod faulom i pod koracima Butigan. Vraćeno je to na 9 metara Bartolović. Bartolović za Lastu. Lasta ulazi 1 na 1. Iran. Plus 10 Čapljine nakon nešto više od 28 minuta u igri. S obzirom da se bližimo samom kraju prvog dijela, kratki rezime ovog prvog poluvremena, gledamo zaista jednosmjernu utakmicu s već 30 postignutih pogodaka, već smo 30 golova vidjeli. Bila su tu tri isključenja na strani Livna, te jedno isključenje na strani Čapljine. Livno igra s mladim momcima, Livnu nije prioritet pobjeda ovdje. Treba to napomenuti, jako je dobro za ove mlade momke da igraju ovakve utakmice protiv ozbiljnih protivnika, kakav Čapljina zaista jest. Vrdoljak je prošao ovdje, iznudio još jedan sedmerac. Prilika Vrdoljaku za šesti pogodak. Hoće li Suton mijenjati ovdje vratara? Neće, Raguž ostaje. I ovaj put treći ovo okršaj Vrdoljaka i Sutona sa 7 metara. Vrdoljak ili Suton, i obranio je Suton. Obranio je Suton, nestalo je rješenja Jakovu Vrdoljaku sa 7 metara. I imat će evo Čapljina priliku podignuti svoju prednost na plus 11. Ponavljam, jako je dobro da mladi igrači Livna igraju ovakve utakmice s jakim protivnicima, kakav Čapljina jest. Čapljina je već osigurala doigravanje, već su prvi susret u okviru doigravanja i odigrali. I vidjeli smo ovdje jedan lijepi pokušaj Ceperina za sami kraj prvog poluvremena. Ispratit ćemo ovu akciju do kraja, još je nešto više od 10 sekundi. Jedan ulazak s krila i zabio je tu s brojem 13 Matija Matić svoj prvi pogodak danas. Još je jedan napad, 3 sekunde su do kraja i Gredaje. Hoćemo li probati? Nećemo. Nećemo. Kraj prvog dijela, poštovani gledatelji, u Livnu 20-11. Prednost je s kojom Čapljina ide na odmor. Završit ću misao. Jako je dobro da mladi igrači Livna igraju ovakve utakmice s nešto jačim protivnicima. Jako je dobro da se ti momci kale i igraju kvalitetne utakmice s jakim momcima, da ulaze u duele, jer im to samo može u daljnjoj karijeri donijeti prednost. Mi ćemo kratko predahnuti, a vraćamo se za desetak minuta.
Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, još jedan put iz sportske dvorane Dalibor Perković, Dali u Livnu, gdje u okviru 17. kola Prve federalne lige igraju ekipa RK Hrvatska Livno i HRK Čapljina. S nešto šarenim sastavom ulazi Čapljina u drugo poluvrijeme. Ostao je Butigan, ostao je i Pažinj koji je izašao nekoliko minuta prije kraja prvog poluvremena. Novi je srednji vanjski s brojem 34, Bruno Dragičević. Vidjeli smo pokušaj ekipe iz Čapljine kojeg je obranio Gjelo Čamber. Ide jako Čamber, 7 metara. 7 metara i bit će još sankcija za ekipu Čapljine. 2 minute, drugi je danas dobio je Marko Ćubela. Vrdoljak puca još jedan sedmerac, bez obzira što je posljednji promašio. I promašio je Vrdoljak još jedan sedmerac. Došli su igrači Livna prvi do ove lopte i bit će novi napad za Livno s 9 metara. Već su to izveli igrači Hrvatske. Čamber u sredini, dva Vrdoljaka, lijevo i desno. Gelo je na vratima, na crti je s brojem 3 Nikola Sučić. Vidjeli smo još jedan pogodak Jakova Vrdoljaka. Na lijevom krilu je s brojem 4 Ivan Sučić, dok je desno s brojem 8 Mateo Tomić. 20:12 pokazuje semafor, još minutu i 20 sekundi sankcije za Ćubelu kod Čapljine. Presjekli su jednu loptu igrači Hrvatske. Biće samo prekršaj za 9 metara za ekipu Čapljine. Nešto je šareniji u drugom poluvremenu sastavi Čapljine. Rekao sam već, ušao je Bruno Dragičević, drugi srednji vanjski. Butigan je pokupio ovdje jednu tešku loptu i bit će još jedno isključenje, da vidimo za koga. Drugo isključenje i Ivana Vrdoljaka. Druga suspenzija, taman kad pomislim da Livnom, da igrači Livna, to jest igrači Hrvatske, mogu napraviti nešto s igračem više. Dogodi se tehnička pogreška, dogodi se isključenje. No, igra ide dalje, novi napad je za ekipu Hrvatske. Čamber, Vrdoljak, još jednom se diže Vrdoljak, jako lijep pogodak Vrdoljaka. Sedmi danas put pogađa mrežu Raguža Jakov Vrdoljak. Puno pogodaka gledamo u ovoj utakmici, već su 34 na kontu, a što se tiče statističkih podataka cijele lige, 17 od 22 kola zaključno s današnjim i sutrašnjim danom bit će odigrano u prvoj federalnoj ligi. 85 utakmica je u ovom trenutku odigrano. Vidjeli smo jedno igranje nogom, bit će lopta za ekipu Hrvatske. Ispala je tu lopta, uspio je uzeti. Još jedna obrana Raguža. Još jedna obrana Raguža. Ne da se Livnu, to jest Hrvatskoj, uhvatiti nikako priključak. Butigan je u polukontri. Butigan zabija još jedan pogodak za 22-13. Vraćanje prednosti na, doduše, ne danas maksimalnih, plus 9. Maksimalnu prednost danas je Čapljina imala rezultatom 20-10, 10 razlike je bilo. Flaster igraju tu igrači Čapljine na Vrdoljaku. Čamber ipak je pronašao Vrdoljaka. Ponovno je Čamber, ide lopta do krila i neće ući, neće ući. Nema ni sreće sada za Hrvatsku i u ovim izrađenim situacijama, izrađenim akcijama ne prolazi. Butigan vuče polu kontru. Lijepo je to prošlo do krila. I povratak na najveću prednost Čapljine koju je imala u ovoj utakmici, 23-13. Domaćini u ovom rangu natjecanja u prosjeku 54% imaju pobjeda, to je u ovom slučaju 45 od
82 utakmice prije ovog kola. Gosti imaju 30% pobjeda u cijeloj ligi, što je 25 utakmica, dok je 12 utakmica odigrano bez pobjednika. Vidjeli smo u međuvremenu još jedan pogodak Butigana, koji ovu prednost Čapljine još deblja i diže na plus 11 u 35. minuti susreta u Livnu. Čapljina 24, Hrvatska Livno 13. 4686 pogodaka bez ovog kola postignuto je do sad u sezoni 2022-2023. Približno 275 pogodaka po kolu se postiže, dok je prosjek pogodaka po utakmici 57. To bi bilo to što se tiče nekih statističkih podataka vezanih za ovaj rang natjecanja. Vidjeli smo još jedan pogodak Jakova Vrdoljaka, koji je prednost Čapljine smanjio na 24-14. Gledamo novi napad Čapljine i nešto tvrđu obranu. Još jedan pogodak za Čapljinu s brojem 10 pogodio je lijevo krilo Tarik Serdar. Vanjska linija koja je krenula utakmicu, dva Vrdoljaka i Čamber, i dalje su u organizaciji napada Hrvatske. Vrdoljak pokušao 1-1 i gol je jako lijepo se digao ovdje Čamber, jako lijepo je Čamber ovo zabio za 25-15, no brzi centar Čapljine obranio je gelo ovo i gledamo li kontru Livnjaka. Nažalost, ne, nešto sporije će ovo ići prema naprijed. Vrdoljak bio je pod prekršajem, Jakov Vrdoljak. Biće samo 9 metara za Sučića. Ponovno će akciju organizirati Jakov Vrdoljak. Bitno je za spomenuti da je na ovoj utakmici nešto više od 70 gledatelja. Većinom Livnjaka koji vole rukomet. Vratio se na kratko bio Marko Ćubela, igrač koji već ima 2 isključenja, kao i Ivan Vrdoljak koji nije izlazio iz igre zbog 2 isključenja, no vidi se da Dragan Suton ne želi riskirati crveni karton Marka Ćubele. Još jedna izgubljena lopta kod Čapljine. Vrdoljako je ovdje na kratko ispala lopta, ide ovo dalje do crte i Još jedan sedmerac koji Vrdoljak nakon 2 promašena prepušta Marku Čamberu, igraču koji je ponikao u rukometnom klubu Del Minium iz Tomislavgrada. Da vidimo Čambera protiv Raguža. Čamber trza jednom. Razbranio se Kristijan Raguž. I bravo za Ivana Vrdoljaka, ovdje oteo je jednu tešku loptu Marku Ćubeli. Ivan Vrdoljak. Nažalost, promašio je sedmerac Marko Čamber. 18-godišnjak, zaista veliki potencijal, veliki talent za kojega nam ostaje samo vidjeti kako će se njegova daljnja karijera razvijati. Vrdoljak jako lijepo iz koraka, Jakov Vrdoljak je zabio. Krenula se lagano u drugom poluvremenu topiti prednost Čapljine. Plus 8 je sada
Veliki je to zalog, velika je to prednost koju ima Čaplin i ne mislim da će ju ispustiti, no rukomet je sport u kojem je lopta uvijek okrugla i u kojem do zadnjeg trenutka ne treba odustajati, a u nadi da ćemo gledati dobro drugo poluvrijeme, ovo govorim. Nekoliko riječi o današnjem domaćinu u rukometnom klubu RK Hrvatska. Ispratit ćemo ovaj sedmerac, jednu lijepu piruetu napravio je Bruno Dragičević, bila je obrana iz prostora. Biće ovo još jedan sedmerac za Čapljinu, Nikola Bartolović će ga izvesti. Bartolović ili Gelo, hoće li Gelo obraniti ovo ili će Bartolović pogoditi? Bartolović, poprilično siguran, Nikola Bartolović vraća prednost ekipe iz Čapljine na plus 9. 41. minuta u tijeku je, poštovani gledatelji, za sve vas koji ste se nešto kasnije uključili u ovaj prijenos. Mi smo izravno iz Livna, iz sportske dvorane Dalibor Perković, dali gdje u okviru 17. kola snage upravo odmjeraju ekipe RK Hrvatska i Hrvatskog rukometnog kluba Čapljina. Gledamo jednu jednosmjernu utakmicu u kojoj Čapljina ima zaista veliku prednost koja je bila maksimalno 11, sada je to 9 razlike. Nekoliko informacija o rukometnom klubu Hrvatska. 2017. osnovan je klub, Jakov Sučić je predsjednik kluba, Vladimir Jelčić, nekadašnji pomoćni trener PPD Zagreba i zlatni hrvatski olimpijac je trener ove ekipe. Za razliku od prvog dijela sezone, trenutno su u ekipi Livnjaka svi igrači, ne svi, nego većinom igrači iz omladinske škole rukometnog kluba Hrvatska, osim Marka Čambera, koji je, već sam spominjao u ovom prijenosu, ponikao u rukometnom klubu Delminium iz Tomislavgrada, i Jakova Vrdoljaka, koji je ponikao u nekadašnjem RK Livnu, koje je nekad postojalo. A Jakov Vrdoljak je, osim za Hrvatsku i Livno, nastupao za prvo plinarsko društvo Zagreb, za Dubravu, za Linz, a Jakov je, spomenimo, rođeni Livnjak. Trenutno Hrvatska je na 7. poziciji s 13 bodova. U drugu polosezonu je ušla, nažalost, loše. Dobar je bio početak Hrvatske na početku ove sezone. Dugo su držali i vrtili se u prve tri pozicije na tablici. No, u onom trenutku kad se vidjelo da se neće moći ući u veći rang natjecanja u Premier ligu, tada je naravno odluka pala da se ide proizvoditi vlastite igrače, da se ide dati priliku domaćim lokalnim momcima koji će, nadamo se, jednoga dana rukometni klub iz Livna dovesti u Premier ligu. Sedmerac je za RK Hrvatsku. Nažalost, još jedan promašeni sedmerac. Promjena je bila i na vratima Čapljine. Izašao je Raguž. Stjepan Ljubić je sada s brojem 93 ušao u igru, no Ljubić je nastavio raditi ono što je već dobar dio ove utakmice Raguž radio, i braniti ove sedmerce. Jedna od najmlađih, ako ne i najmlađa ekipa u ovom rangu natjecanja, ekipa Livna. Vidjeli smo sada jedan divan pogodak Martina Butigana. Lijepo se digao s 10-11 metara Butigan. Pogodio je za 27-18. Plus 9 i dalje, 44. minuta je u tijeku. Kratki pogled, poštovani gledatelji, bacit ćemo i na tablicu ovog ranga natjecanja prve federalne lige. Spominjao sam već da je Čapljina prvo plasirana ekipa koja ima 26 bodova. Dakle, ovo je tablica sa zaključenim 16. kolom prije odigravanja 17. kola. O rezultatima i svim događanjima u 17. kolu
moći ćete također pratiti u našem programu kroz iduće dane. Čapljina je dakle prva s 26 bodova. Gledamo i dobili smo još jedan timeout RK Hrvatske, još jedan timeout je zvao Vladimir Jelčić. Sloga iz Uskoplja je drugoplasirana ekipa, Izviđač iz Ljubuškog, treće plasirana ekipa s 20 bodova. Gužva je tu od šestog do drugog mjesta, svi se nalaze u 5 bodova. Respekt iz Sarajeva ima 18, petoplasirani Zrinski 17, Bosna također, Sarajevska 16, sedmoplasirana je Hrvatska iz Livna, Velež Mostarski je 10, Radnički 9, Briješće 8 i Međugorje posljednje na ovoj tablici s tek 6 bodova u 16 kola. Pokušao je Jelčić naravno još jedan put smiriti svoje igrače i pokušati naravno ovu utakmicu privesti kraju sa što manje primljenih pogodaka. U 5-1 je sada obranu prešla ekipa Čapljine koja se upravo sada spustila u 6-0. Vrdoljak je pokušao još jedan put, lopta i gol je. Gol je, zabila je Hrvatska za 27-19. 19. je ovo pogodak kojeg je Hrvatska danas postigla. S brojem 13 pogodak je još jedan danas postigao mladi Matija Matić. Čapljina u još jednom napadu i još jedan pogodak igrača s brojem 33, Zdravka Pažar. Dobio je sada Zdravko Pažin isključenje, 2 minute, treće isključenje ukupno na ovoj utakmici za ekipu Čapljine. Ja moram priznati, poštovani gledatelji, da nisam vidio zbog čega je dobio Pažin ovo isključenje. Ukoliko saznam, reći ću to i ovako javno, za sada na semaforu stoji da je igrač s brojem 33 isključen. Na gredi je ostala ova lopta Jakova Vrdoljaka i još jedna polukontra Čapljine. Dokle ovo ide, dokle može Čapljina, staće Bartolović s ovom loptom. Mijenjat će se Bartolović koji se u napadu odmara u drugom poluvremenu. Vratit će se Bruno Dragičević kao organizator igre. Goran Lasta je također tu tamo na desnom krilu, Kristijan Nakrapović koji je postigao nekoliko pogodaka u prvom poluvremenu, dok je na lijevom krilu Tarik Serdar. Igra naravno sada Čapljina s 5 igrača u napadu zbog isključenja Zdravka Pažina. Butigan, Lasta i Dragičević čine vanjsku liniju. Koraci su ovo bili, evo jedna dobra Vrdoljakova lopta za kontru i gol je. Gol je 28-20, smanjuje ekipa Hrvatske ovu prednost Čapljine na plus 8, to jest ekipa iz Livna dolazi na minus 8 i još jedan put je strijelac za Livno bio Matija Matić. Mladim igračima poput Matije Matića, još jednom ponavljam, ovakve utakmice dosta znače, dosta im znači kad se igra s ovako jakim protivnicima kojima je cilj Premier Liga Bosne i Hercegovine, najviši rang ovog natjecanja. 29-20, još jedan pogodak postigla je Čapljina bez obzira na igrača manje. Plus 9 i dalje, ispala je sada lopta ekipi Hrvatske, Butigan za Lastu, Serdar će sam do kraja i još jedan pogodak. 30. pogodak Čapljine na ovoj utakmici, pao je u 48. minuti, a postiglo ga je lijevo krilo Čapljine Tarik Serdar.
Vratila je Čapljina vrlo brzo ovaj rezultat na onih komotnih i ugodnih plus 10. Čamber i Vrdoljak pokušavaju organizirati ovaj napad. Probat će Čamber sam do kraja. Ostala je još jedna lopta na vratnici. U kontri je Serdar koji je primio loptu. Serdar još jedan put. A treći put danas Tarik Serdar zabija za Čapljina 31. Hrvatska Livno 20. Još jedan put plus 11 ima Čapljina. A mi, poštovani gledatelji, polako ulazimo u završnu fazu ove utakmice. Još je nešto manje od 12 minuta do kraja. Naravno da vjerojatno možemo očekivati još jedan ili dva timeouta. Pokušat će, vjerujem, Jelčić ovu utakmicu privesti kraju sa što manje primljenih pogodaka. No, ovo je bila još jedna potrošena lopta Jakova Vrdoljaka, Lasta onako kako je nekada Blaženko Lacković skakao s dvije noge, s 9 metara visoko. Jako lijepo u gornje lijeve rašlje Gelinog gola. Najveću prednost s današnje utakmice izjednačava Lasta i Čapljina vodi 32-20. Livno već nekoliko minuta bez postignutog pogotka. Zadnji put su zabili za 28-20, tada 20. Pogodak Livno je bio posljednji koji su do sada postigli. I evo ni sada ovu odbijenu loptu koju je pokupio Čamber nije uspio zabiti. I Lasta još jedan put povećava prednost Čapljine na maksimalnih danas plus 13, što rezultira još jednim timeoutom Vladimira Jelčića. Osmijehe na licu igrača Čapljine vidim s ove svoje pozicije. Nije takva situacija s izabranicima Vladimira Jelčića. Lijepo je naravno da mladići igraju ovako jake utakmice, no nije naravno lijepo da se gubi s velikim razlikama. Ima još 10 minuta do kraja, može se tu još što napraviti i ublažiti time ovaj poraz, što vjerujem da u ovim trenucima Vladimir Jelčić govori svojim igračima i da to traži od njih. Nastavljena je utakmica u Livnu, ulazimo u posljednji dio ove utakmice, u posljednjih 10 minuta. Vrdoljak i Čamber, Vrdoljak na srednjem, Čamber lijevo, a s brojem 4 na desnom vanjskom je Ivan Sučić. Čamber je tu lijepo prošao i treći vratar Čapljine koji participira u ovoj utakmici upisao je svoju prvu obranu. Riječ je o Borisu Ćosiću. I evo još jedna obrana Ćosića. Jedan od najmlađih. I evo još jedan lijepi pokušaj igrača Čapljine s krila. Odbila se lopta igračima Čapljine. Plus 14, 34, 20. S brojem 2 za Čapljinu. Pogodak je postigao Josip Šego. Mislim da su svi igrači Čapljine koji su danas došli ovdje u Livno i dobili priliku. Jakov Vrdoljak izlazi iz igre s brojem 15. Vraća se u igru na srednjeg vanjskog Ivan Tomić. Može li Tomić pomoći da se u ovih posljednjih 9 minuta utakmice prednost Čapljine smanji? Čamber, Sučić. Nije pročitao Sučićevu namjeru.
Tomić otišao, evo još jedan aut. Lasta je povukao polukontru. No, odustali su igrači Čapljine od ove polukontre. Složit će se ponovno linije. Zbrojemo 18, vidimo još jedno novo ime u redovima Čapljine. Ako nisu do malo prije dobili svi priliku, sada vjerujem da jesu. Zbroj 18, Ivan Perić je ušao u igru na desno krilo. Vuče ovo Tomić. Biće samo prekršaj za 9 metara za ekipu Hrvatske iz Livna. Jako mlada vanjska linija igra sada s brojem 4, tu je Ivan Sučić, a još s njim su u vanjskoj liniji Tomić i Čamber. Može li ova vanjska linija donijeti pogodak? I lijepo. Lijepo zabio je Ivan Tomić, onako u padu, no vidimo još jedan brzi centar Brune Dragičevića, koji je sada promašio doslovno čistu situaciju. A na drugoj strani već vidimo pogodak tamo s lijeve strane. S brojem 6 zabio je Ilija Križan, još jedno novo ime u ovoj utakmici u ekipi Vladimira Jelčića. Flaster Sučića na Butiganu, igraču koji je zabio dosta pogodaka danas. Uspjeli su Livnjaci smanjiti ovu prednost na minus 12. I 7 metara bit će dobro ako ekipa Hrvatske prođe bez isključenja. Bilo je ovdje jedno povlačenje s leđa. Već je uspio trener Jelčić objasniti svojim igračima što su pogrešno napravili. Ovdje promašen je jedan sedmerac od strane Čapljine. Čamber će pokušati sam i još jedna obrana, broj 3 Stjepana Ljubića. Ide Čapljina u još jednu polukontru koju vuče Lasta i još jedan pogodak Čapljine. Novi pogodak Josipa Šege, broj 2 danas. Ulazimo, poštovani gledatelji, u posljednjih 6 minuta ovog susreta u Livnu. 35-22 vode gosti iz Čapljine. Nekako je vidljivo da oba trenera pokušavaju ovu utakmicu privoditi kraju. Ispala je ovdje jedna lopta. Ivanu Sučiću, vraćeno je to na 9 metara. Bio je ovo još jedan pokušaj s lijeve strane, zaustavio je ovo Stjepan Ljubić, odbilo se ponovno ekipi Hrvatske. Hrvatska će imati još jedan pokušaj, mogle bi i ruke sudaca uskoro biti gore. I koraci. Nažalost, lijepa zamisao Ivana Sučića, no bila je pod koracima. Evo lopte za Lastu, Lasta do Butigana. Butigan, još jedna obrana Gele i bit će samo out za Čapljinu. Out je. I još jedno prebrojavanje su nakon ovog auta napravili igrači Čapljine. Čapljina 36, Livno 22. Izmjena na vratima Livna, drugi gelo Stipe je ušao umjesto Antonija Gele. Kako se ova utakmica bliži kraju, spomenut ću da smo danas imali priliku gledati jednosmjernu utakmicu rukomet koji je išao samo u jednom pravcu, izuzev prvih 10 minuta koliko je Livno uspijevalo biti, koliko je zapravo RK Hrvatska iz Livna uspijevala biti ravnopravan protivnik ekipi Čapljine. Vidi se razlika u iskustvu, vidi se razlika
u fizičkoj pripremi. No, bitno je istaknuti da smo danas gledali jednu izuzetno fair utakmicu. Suđenje Zlopaše i Jukića bilo je zaista na visini zadatka. Podigla je Čapljina svoju prednost još jedan put danas, 37-23 je trenutno. Gledali smo fair i korektnu utakmicu u Livnu s jako dobrim suđenjem, s lijepim epizodama rukometa kroz cijelu utakmicu. Naravno, Čapljina uvjerljivo ostaje prva na tablici. Nastavlja doigravanje za Premier ligu, kojemu Čapljini naravno želimo svu sreću, a iskoristit ću ovu priliku da najavim i iduće 18. kolo koje će se odigrati 1. i 2. travnja. Današnji domaćin Hrvatska ide u goste Međugorju, posljednje plasiranoj ekipi, gdje se od Livnjaka ne očekuje ništa drugo osim pobjede. Čapljina igra u Mostaru protiv Zrinskog. Briješće i Sarajevo igraće naravno u Sarajevu. Velež i Radnički u Mostaru, dok će Izviđač kod kuće u Ljubuškom dočekati ekipu Sarajevske Bosne. Postigla je Čapljina još jedan pogodak, digla ovu prednost koja je onako bila velika na plus 15, trenutno je 38-23 i minuta i nešto više od 45 sekundi ostali su nam do kraja. Gledali smo, poštovani gledatelji, danas u Livnu jednosmjernu utakmicu koja je naravno od 10. minute išla u korist Čapljine, prednost Čapljine gomilala se tijekom cijele utakmice da bi došla do sadašnjih plus 15, nešto manje minutu, od minutu i pol prije kraja ove utakmice. Naravno, dali su i Suton i Jelčić priliku mlađim momcima, što je onako i politika rukometnog kluba Livno za ostatak ove sezone. Naravno, cilj je ostati u ovoj komfornoj zoni, što zaista nije nemoguće, nije nedostižno. Mogu Livnjaci ostati u ovom rangu natjecanja i ostanak u ovoj ligi za iduću sezonu ne bi trebao biti upitan. Naravno, kroz rad s mladim igračima, kroz sezonu 2 ili 3, Premier liga naravno da nije nedostižna. Jer bez obzira na ovaj današnji rezultat, kod Livnjaka smo vidjeli dobru količinu talenta, dobru količinu mladih ljudi, jako mladih ljudi. Ekipa Hrvatske jedna je od najmlađih u ovom rangu natjecanja i sigurno je da pojedinci iz ove ekipe imaju rukometnu budućnost. Podigla se prednost Čapljine na plus 16. Livno ima vjerojatno, to jest Hrvatska iz Livna ima vjerojatno posljednji napad u ovoj utakmici. Ipak će biti vremena i za još jednu kontru Čapljine. Lasta izlazi sam pred gelu. Promašio je Lasta, još su 3 sekunde do kraja ove utakmice. I poštovani gledatelji, to bi bilo to što se tiče ove današnje utakmice. Konačni rezultat je 23 Hrvatska Livno, 39 gosti iz Čapljine. Čapljina naravno ostaje prva na tablici. Još ću jednom ponoviti, poštovani gledatelji, da smo imali priliku gledati fer i korektnu utakmicu u Livnu, gdje je zaista utakmica išla u samo jednom smjeru, gdje smo gledali veliku, veliku dominaciju prvoplasirane ekipe iz prve federalne lige Jug, ekipe Hrvatskog rukometnog kluba Čapljina. Naravno, poštovani gledatelji, vi ćete sve domaće utakmice RK Hrvatske moći nastaviti gledati na YouTube kanalu Live Idea. Naravno, i Pro Televizija se pridružuje ovim prijenosima, gdje ćete naravno imati priliku i u našem programu gledati ove utakmice. To bi bilo sve i od nas za danas. Programsko-tehnička ekipa Live Idea i Pro Televizije u ovoj koprodukciji danas je bila
Mario Konta i Domagoj Jerlagić. To bi bilo sve za danas. Ugodnu vam večer i srdačan pozdrav iz Livna.